ali kad ste već pitali na temu Zagrebačkog holdinga, iskoristit ću još i priliku da pojasnim nešto što se danas pojavilo u medijima, a inače se pojavilo prije desetak dana, neke informacije koje nisu baš točne vezane za javnu nabavu automobila, odnosno najma automobila, vezano za Zagrebački holding. Naime, Zagrebački holding unajmljuje vozila za korištenje i to radi periodički. I istekao je ugovor i potrebno je napraviti javnu nabavu za novi ugovor o najmu tih vozila. I mogu reći da u odnosu na prošli ugovor, holding će ove puta uzeti 59 vozila manje, znači bit će 218 vozila, a prije ih je bilo 277. Tako da informacije da se povećava broj vozila koje se uzimaju u najam su netočne. Dapače, smanjuje se, znači ponavljam, prije ih je bilo 277 vozila u najmu, a sada u javnoj nabavi se traži 218. Isto tako, procijenjena vrijednost koja je prije bila 20,75 milijuna kuna, za ta vozila sada je 18,1 milijun kuna, tako da i vrijednost vozila se smanjila, odnosno ukupni trošak tih vozila, iako se među njima radi čak 30% hibridima i električnim vozilima koje nešto su skuplje što se tiče dnevnog najma, međutim rade velike uštede što se tiče goriva i iz te perspektive će dodatne uštede napraviti holding ne samo sa smanjenjem broja vozila, nego isto tako i sa drugačijom vrstom vozila kako bi se uštedilo na troškovima goriva, a kao što vidite cijene nafte idu u nebo i zbog ove situacije, tako da iz te perspektive smatram ne samo da je to dobro iz perspektive zaštite okoliša, nego i inače troškova koje pokušavamo kao svaki puta smanjiti.